Aleksandru Burčeanu i ovo je za njega debitant, igrač koji je dobio puno prostora u toj najavi ovoga meča. Burčeanua zovu Gattuso iz Galatija, riječ je o igraču koji svaku utakmicu igra kao da je finale svjetskog prvenstva, kažu ovdje Rumunji. Na pripremama je izvrnuo zglob, zglob mu je skočni natečen, kažu gotovo dvostruko u odnosu na normalnu veličinu, ali je rekao: ispričavam se gospodine izborniče, ja mogu i hoću igrati, ne želim propustiti debi za rumunjsku reprezentaciju. Burčeanu, broj 21, da vidimo koliko je nalik onom pravom originalnom Gattuzu. Ovo je Bukur, Burčeanu, pa onda Nikolica, kombinacija igrača koji su ušli u drugom poluvremenu. Ogararu, Burčeanu, fino je poslužio Nikolicu, lopta skrenuta u korner za Rumunjsku, 17,5 minuta prije kraja. Čujete, pretpostavljam, pljesak publike, ulazi još jedan njihov ljubimac. Sa brojem 15 ulazi Dorin Gojan, igrač Stea Ue, zato je, su takve ovacije, izlazi bivši igrač Stea Ue Radoj. Gojan je igrač koji je neupitni član prvih 11, ali kako ima žute kartone i kako ne može igrati u toj utakmici protiv Srbije, onda nije počeo od početka, ali igrač koji je silno opasan u skoku, zato je ovaj korner još opasniji, gužva je pred našim golom i bit će još jedan korner za Rumunjsku. To bi bilo tih 6 izmjena, dakle, za Rumunjsku. Neko mora stati uz Gojana. Lopta ga je preletjela, ostao je kratak Tamaš. Publika s ovacijama ispraća Radojua, a Kočiš ispraća Crnu jednim prekršajem. Bilić može povući još jednu izmjenu, ima pokrivača Vejića i Mandžukića te Subašića. Dobra lopta Roberta Kovača, pa onda akcija Rakitića i Čale. Rakitić, i Rakitić je iznudio korner. Dugo nas već nema, pred Bogdanom Lobontom sigurno se zaželio našeg društva. Iz prekida smo izjednačili na 1-1, možemo li sada iz prekida opet barem zagrijati dlanove rumunjskog reprezentativnog vratara. Došli su naprijed Križanac i Kovač, dobra lopta, ali tu je ovaj zvonik Gojan, još je gužva u kaznenom prostoru, imali šuta i gol će biti ili neće biti priznat? Biće priznat, 2-1, je li to Čorluka tamo taj koji je zabio gol za Hrvatsku, 2-1, 15 minuta prije kraja, velika gužva je tamo bila i još valja to identificirati. Moram reći da sam gledao ovdje i pomoćnog suca, što će on pokazati, da vidimo. To je Krančar tamo ostao u zoni u kojoj će doći lopta, pa onda Čorluka i zaleđa nema, apsolutno Krančar 2-1. Krančar 2-1 za Hrvatsku, Čorluka i Eduardo su tu, Gojan se valja po travi, Eduardo, evo, Eduardo nije za sada zabio gol, ali evo asistencije, Eduarda Krančar, 2-1 za Hrvatsku u Bukureštu. Minuta 75. Bravo za Niku Krančara, bravo za Hrvatsku. Koliko god te revijalne utakmice bile revijalne i prijateljske, puno ugodnije je ukrcati se u zrakoplov prema Hrvatskoj sa pobjedom koju ćemo, nadam se, očuvati u ovih zadnjih 15 minuta. Kočiš,
je Križanac, tamo se više ništa ne sudi u tim duelima u kaznenom prostoru, ali naši su izbili loptu iz opasne zone. Hoćemo li sačuvati 100%-ni učinak, koliko već treba Nešu da izvede ovaj aut, hoćemo li sačuvati 100%-ni učinak protiv Rumunja. Krančar je uzeo loptu, ali vratio se Nešu i omeo ga u nastavku akcije. Gol velikog samopouzdanja za Hrvatsku, ali samopouzdanja za Krančara koji se vraća nakon ozljede i kao što vidimo vraća se u potpunosti. Njegovom Portsmutu baš ne cvjetaju ruže, da pače u zadnje vrijeme momčad sa najslabijom formom i sa najslabijim bodovnim učinkom u Premier ligi putuju prema dnu, promijenili su i trenera. Krančar, još jedno podsjećanje na taj vodeći gol Hrvatske. Nema zaleđa, Nikolica u sredinu i vidimo, pao je tamo kao pokošen rumunski napadač i izgleda nešto na dobacio prema sucu. Nikolica centaršut, to je bio Bukur. Iza njega je sada bila nesreća što je sudac njegov zemljak, jer je dobro razumio to što mu je prigovorio, rekao, i Bukur je požutio u ovoj prijateljskoj utakmici na stadionu Steaua. 79. minuta, otkucava Hrvatska 2-1, Krančar 75. nakon što su u prvom dijelu pogodili Marika za Rumunjsku i Rakitić za Hrvatsku. Evo još jednom pogledajte razvana Kočiša kako je naciljao laktom posred čela Ognjena Vukojevića. I evo posla i za naš medicinski dio. Nadam se da će Vukojević moći nastaviti igru. Ispričavam se na jednoj netočnosti koju sam vam rekao. Izgleda da je došlo do neke promjene dogovora u posljednji trenutak, odnosno da je dopušteno i više od 6 izmjena, jer dolje Rumunji pripremaju nove ljude koje će poslati na teren, a već su ušli Ogararu, Gojan, Nešu, Burčanu, Nikolica i Bukur, dakle šestorica. A evo dolje su i Kostel Pantelimon, Pantelimon, rezervni vratar koji će sada ući. I ući će s brojem 22 Julijan Tameš iz Argeša, iz Piteštija. Pantelimon je još jedan igrač iz Temišvara, iz bivše Politehnike. Ovo mu je drugi nastup za reprezentaciju. Za Hrvatsku pokrivač s brojem 13. Umjesto ozlijeđenoga Vukojevića. Eduardo prema Srni. Srna nije stigao na vrijeme do lopte, ali Čorluka daje novu šansu za naš napad. I nakon svih tih odbijanja, lopta je za Hrvatsku. Dobro došao nazad Dudu. Jurić,
u drugom poluvremenu, kad je minula jedna sigurno početna nervoza, trema, nemir, bez obzira na bezbroj utakmica koje je odigrao sa svoje 33 godine, u drugom poluvremenu još bolji nego u prvom, pa će se ona solidna šestica povećati na 6,5 ili barem zacementirati na toj ocjeni. Ona ocjena koju mu je Kruno Jurčić dao u poluvremenu. Ogararu, Nikolica, na mjestu je Čale. Evo sada još jednog otvaranja naših po ovoj desnoj strani. Srna je tu, tamo ima naprijed samo Eduarda protiv trojice žutih, stoga lopta ide na sigurno traga. Robert Kovač. 83. minuta. Još 7,5 minuta do kraja. U prvom dijelu nije bilo nikakvog sudačkog dodatka, u drugom će vjerojatno biti, jer bilo je ipak nešto tih izmjena, tako da treba računati da još uz ovo vrijeme koje nedostaje do 90. će trebati odraditi barem 2 minute. Čale, Ogararu, pokrivač, pa onda žustar i prežestok ulazak tamo u Hrvoja Čalu, jednog od Rumunja. To je bio Aleksandru Burčeanu, taj Gatuzo, pa nisu mu promašili nadimak. Srna. Srna kroz redove žutih, srušen na pod, ali dao je loptu dalje, nastavlja se hrvatski napad. Niko Krančar, pa ponovno Srna, Jurić. Kovač. Lopta prema Eduardu i ne može stići. Sad Rumunjska mora igrati igru koja nije njihova, naravno da su oni reprezentacija koja mora znati i napadati i igrati otvorenije, ali kao što rekoh na početku, puno više vole kad igraju protiv nekoga protiv koga nisu izraziti ili uopće favoriti, da taj neko drugi vodi igru, a da se oni oslanjaju na svoje brze protuudare. Sad ovdje morali bi se, ako žele izbjeći poraz, još više otvoriti, riskirati i napasti reprezentaciju Hrvatske. A sve je manje vremena za to. Još 5 minuta bez Sučeve nadoknade. Još jedan dokaz da atmosfera kod naših domaćina ovdje, moram reći naših ljubaznih domaćina, nije idealna, je što evo, bez obzira što nije neka posebna gužva na stadionu, 5 minuta prije kraja kolone sada već ljudi odlaze prema izlazima. Pokušavaju se probiti Čale i Rakitić po onoj tamo strani, ali sve je zatvoreno, lopta preko Jurića ide na suprotni dio igrališta, tu je Čorluka, ispred njega Nešu. Čorluka i u zaleđu je bio Srna. Sve igrače će koje je uopće doveo ubaciti Viktor Piturka. Evo u finišu ulazi i
Dačijan Varga s brojem 18, igrač koji je zamijenio strelca jedinog gola za Rumunjsku, Mariku. I ovo je također povijesni trenutak za rumunjski nogomet, jer Dačijan Varga ima 24 godine i igra za drugoligaš Sportul. To je nakon 30 godina prvi put da jedan drugoligaški igrač nastupa za rumunjsku nogometnu reprezentaciju. Da, kako da je debitant, to logično proizlazi iz ove prethodne rečenice, a Dačijan Varga pozvan je interventno nakon što je Mutu javio da je ozlijeđen i da neće doći. Evo nove lopte naprijed prema Krančaru i povratna prema Srni nije prošla, ali ostaće lopta za naše jer je korner. 88. minuta. Nema prekršaja, ima prekršaja ili će biti žuti karton, da vidimo. Žuti karton za Crnu. Pa ne znam je li baš glumio 11-terac, jer je to bilo debelo izvan kaznenog prostora, ali možda je glumio prekršaj. Evo lopte naprijed na tog Dačijana Vargu, no tu je i Stipe Pletikosa. Još dvije minute, ostaće izgleda par naših igrača koji su ovdje proveli s reprezentacijom ovo mini okupljanje bez minutaže u Bukureštu. Mogao bi sada sasvim sigurno i Bilić dati priliku svima, kažem, ostali su Subašić, Vejić i Mandžukić bez minutaže. Hoće li to napraviti u možda posljednjim trenucima, ne znam, ali i to što se ne rade izmjene više od tih šest koliko je planirano je dokaz koliko je našem stožeru, koliko je izborniku Biliću važan i rezultat ove utakmice u Bukureštu. Želio bi ostati sa ovom ekipom sada koja je na terenu, koja dobro funkcionira, i zakititi se na početku te važne 2009. godine pobjedom u Bukureštu. Bez obzira što su Rumunji igrali bez Kivua i Mutua, bez svoje dvije prve violine, taj će rezultat svakako još učvrstiti. Nadam se da će i ostati taj 2-1 ili da će Rumunji ostati na 1, a mi ako i postignemo neki gol nećemo se žaliti. Dakle, dođemo li do te pobjede, to će još učvrstiti renome hrvatske nogometne reprezentacije i prijateljske utakmice donose neke bodove za ranking. Sada je propušten tamo jedan prekršaj na našem obrambenom igraču, tu treba biti oprezan, moglo bi se malo zažmiriti Rumunjima ovdje u posljednjim sekundama da se baš Piturka i njegovi igrači ne pokopaju totalno prije te odlučujuće utakmice. Da vidimo ko će doći prvi na ovu loptu, bit će korner. Nije stigao Bukur, ali neko od naših je to blokirao. 90. minuta počinje i sada idu gotovo svi Rumunji naprijed, a kaže sudac da se igra još 5 minuta. Ajde, dobro. Zadnji je igrao loptom Tameš, odnosno Tamaš, stoga će ona biti za Pletikosu. Ne znam hoće li to kamera prikazati i je li možda prikazala dok sam ja gledao dolje prema našoj klupi. Sa primjetnim osmijehom je Bilić pitao četvrtog suca je li stvarno 5 minuta. Ovaj to potvrdio, signal je došao do igrača na terenu, dakle još toliko treba izdržati ovdje i očuvati tu pobjedu. A najlakše je održati tu pobjedu ako budemo napadali. Evo sada slobodnog udarca za Hrvatsku zbog prekršaja. Rakitić stradao u dvoboju sa
Julianom Tamešom.